Može. Evo, snimaj sa mojim video. O, ne mogu sad dva u isto vrijeme. Kako ne možeš? Samo ga držiš, evo. Dobro. Samo drži tu, nemoj pokrivati, ovdje je kamera na čošku. Da vidi li to naštimano? Ne, drži za ovu stranu. I je sve naštimano. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha bude spominjao, Gospodine, tko će opstati, ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodine, ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, više na zoru straža noćna, više na zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilo u njega otkupljenje, on će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Pomozite sveci Boži u susret, izidite anđeli Gospodnji, primite duše njihove, ponesite i pred lice svevišnjega. Primio vas Krist koji vas je pozvao i u krilu Abrahamovo anđeli vas doveli, primite duše njihove, ponesite i pred lice svevišnjega. Pokoj vječni darim Gospodine. I svjetlo svječna svjetla njima. Ponesite i pred lice svevišnjega. Oče naš koji jeste na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše kako mi otpuštamo dužnicima našim. Vedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Gospodine, sve mogući Bože, dušama pokojnika koji počivaju na ovome groblju, udijeli poštenje grijeha i udijeli mir. Neka im naše povodne prošnje udjele mir koji si za života tražili, koji živiš kraljiš u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo ga. E sad ovdje na kraju stisneš ovdje. Ovo, a prije što ja stisnem kraj da vidim ko je mene snimao. Da, to je to je. Dobro je to. Hoćemo do kapeli gore? Hoćemo, hoćemo. Ovo je Dakić Benedikt. Ličani. Kozić. Mandić. Klarić. Blaž Marija Julka. Grgić. Šehić. Dobro su to oni očistili. Evo Grgić. Evo, nalazimo se na groblju Zim Zelena. Starom groblju. Zim Zelena. Nije Zim Zelena. Tamo na lijevu stranu. E. Nemoj širiti dezinformacije. Da, Zim Zelena, evo vidiš ovako lijevo, tamo sa lijeve strane gdje se veličasni Ilija nalazi. Ovo je staro groblje, kapelica nova na starom groblju. Pa misli Marija, jeste vi neki teroristi ili ste katolici? Kako ste? Vidim Esslingen table, rekao ko je tu došao i otuda iz Esslingena. Ja sam župnik ovdje u Sasili, a ovo je Fradrago Ljevar, on je rođen tu, baš domaći ovo tu. Ovo je naš Fradrago Ljevar. E, to je taj. Eto, vidite to koga. To je taj za koga ja čujem svaki dan. Dobro, ali, pozdravljam vas. Glavom i bradom, to nema brade, ali glavom. Gospod Drago, drago mi je. Znaš ko sam. Sad ćemo saznat. Ja sam Nedo Lukobu.